Sad imamo jedan zadatak vezan na prethodni video. Zadatak je zadan ovako. Ovaj kut je zadan i on iznosi 60 stupnjeva. Ovaj kut ćemo nazvat alfa, ovaj beta, a ovaj gamma. I pitanje glasi odredi vrednosti ovih kutova. To je to. Ajmo ga sad riješiti na drugi način. Ako su ova dva kuta sukuti, ili ovo je ispruženi kut, dakle, ovaj tu, nazvat ćemo ga x, x plus beta je 180 stupnjeva jer su oni sukuti. X je 60, pišemo 60 plus beta je 180 stupnjeva, pa je beta je 180 stupnjeva minus 60 stupnjeva, dobili smo beta je 120 stupnjeva. Dakle, beta nam je 120 stupnjeva. Idemo dalje samo po sukutima. Alfa i beta su sukuti, znači alfa plus beta je 180 stupnjeva. Betu znamo, alfa plus 120 stupnjeva je 180 stupnjeva, alfa je 180 stupnjeva minus 120 stupnjeva, alfa nam je 60 stupnjeva. Dakle, alfa nam je 60 stupnjeva. I opet imamo, alfa i gama su sukuti, znači njihov zbroj je opet 180, pa možemo napisati alfa plus gama je 180 stupnjeva, alfa nam je 60 plus gama je 180 stupnjeva, gama je 180 stupnjeva minus 60 stupnjeva i gama nam je 120 stupnjeva. Evo, gama je 120 stupnjeva. Normalno da nam je ispalo u jednom i drugom varijanti iste vrijednosti. Dakle, ovdje nismo koristili, u ovom drugom načinu, nismo koristili vršne kuteve. Jel? Mogli smo, ali nismo. To su na dva načina riješeno ovaj tip zadatka. To je peti razred, ali moramo znati u šestom razredu. To je to, morali bi znati za maturu.